o nekim bivšim koruptivnim kaznenim djelima u INI, a da nam svima prolazi praktički ispred nosa ova situacija da nam se možda u pozadini događaju neka nova koruptivna kaznena djela. Imate li vi možda nekakvih saznanja o tim mogućim kaznenim djelima? Kažem, sumnju budi činjenica da najveći autoritet sudbene vlasti kaže da je arbitražna klauzula ništetna, da su ugovori o upravljanju INOM iz 2009. godine ništetni, to znači nepostojeći po samoj sili zakona. To bi značilo da vlada već sad ima mogućnost da upravljanje INOM drži u svojim rukama, ali vlada to ne čini. Štoviše, vlada se služi spinom i javnost uvjerava da umjesto da koristi ona prava koja već ima, da štiti javni interes na temelju pravnog poretka Republike Hrvatske, sad nanovo pregovara i to ponovno iza zatvorenih vrata s Mađarima o tome kako će se promijeniti model upravljanja INOM. Ne mogu istovremeno postojati dvije ovako sasvim suprotne pravne realnosti. Ne mogu istovremeno biti u pravu i Radovan Dobronić i oni iza čijih se mišljenja Vlada Republike Hrvatske skriva. Jedno isključuje drugo. I zato kažem, o ovom pitanju se mora očitovati i politička i stručna javnost, a ne ovakvu glavnu temu gurati pod tepih.